First Robotics Competition natjecanje okuplja mlade robotičare od 14 do 18 godina iz SAD-a i ostalih zemalja, a rezultati natjecanja privlače pozornost tehnološkog, inovacijskog i proizvodnog sektora. Na natjecanje u New York putuje sedmero učenika i dvoje mentora. Jako sam ponosan na ukupni projekt i na sve mlade ljude i profesore, mentore i sve koji su nam pomogli iz škole u ovom projektu. Ideju sam dobio preko ljeta od jednog obiteljskog prijatelja i to sam naravno predstavio početkom moje školske godine svojim mentorima i ravnatelju. Oni su prihvatili moju inicijativu i sad imamo već uspješno napravljenog uređaja s kojim ćemo u četvrtom mjesecu ići na natjecanje u New Yorku. Robota su gimnazijalci danas predstavili gradonačelniku Vojku Obersnelu i suradnicima. Grad je podržao projekt kupnjom povratnih avionskih karata za cijeli tim. Mene veseli ta vaša želja za daljnjim razvojem u kontekstu robotike. Mislim da su robotika, odnosno općenito sve ono što danas ovako zajedničkim područjem nazivamo STEM područja ili STEM aktivnosti, je nešto bez čega zasigurno nema napretka, naravno ne podcjenjujući pri tome društvene znanosti. Natjecanje se održava svake godine u nekoliko etapa, a cilj je izrada robota koji izvršava zadatke na tematski definiranom poligonu. Tim riječkih gimnazijalaca biti će prvi hrvatski tim na tom prestižnom natjecanju. Gdje će učenici, znači, biti sa još dvije ekipe koje će tamo dobiti, igrati, nazovimo to utakmicu, znači prebacivanje tih nekakvih kocaka s jedne strane na drugu, odnosno stavljanje na vagu. I one koji to zapravo najviše kocaka prebaci je pobjednik, ide u sljedeći krug. Za troškove odlaska na natjecanje timu je potrebno nešto više od 100.000 kuna, što su uspjeli i prikupiti. Pomogao nam je naš osnivač Primorsko-goranska županija, grad Rijeka, INA, puno bivših učenika, Jadrolinija, Erste, mislim, jako puno je bilo donatora, ne mogu sve nabrojati, svima njima zahvaljujem naravno. Robot kreće put Amerike 26. ovog mjeseca, učenici i mentori 12. travnja.